Ovih dana glavni cilj svih BH građana, pa tako i Srebreničane, je odmaknuti se od gužve i urbane sredine i pobjeći u prirodu. Idealno mjesto za odmor je planina Majevica, koja obiluje prirodnim ljepotama, ali i predivnim izletištima, na koje možete otići sami ili sa porodicom. Jedno od tih izletišta koje predstavljaju mali raj na zemlji je i Bašta Bešić, smještena u srcu planine Majevice na 700 metara nadmorske visine, koja će ovih dana postati i prvo registrovano izletište na području grada Srebrenika. Kako bismo saznali više o ponudi Bašte Bešić, ali i bar na kratko odmorili, odlučili smo posjetiti ovu oazu mira i ljepote. O Bašti Bešić se brine vlasnik Svjetlan Bešić sa svojom suprugom. Svjetlan je oko 20 godina vrijedno radio na uređenju i prikupljanju starina, ali i namještaju i cvijeću za uređenje bašte. Ipak vrata gostima i turistima su otvorili prije otprilike 2 godine. Od tada je ovo jedno od najposjećenijih mjesta na području Srebrenika i okoline. Pa bašta je krenula prije 20 godina u smislu mog dolaska na planinu Majevica. I evo 20 godina traje ovo što vidimo u našim kadrovima. Svake godine je nešto ponešto stvarano i od obične pustari, od jednog divljeg prostora gdje nije niko ušao 7-8 godina poslije smrti prvog vlasnika, napravili smo teren, poravnali ga i evo dobili smo ono što danas imamo ovdje. Znači oko 18 godina traje priča o ovom prostoru, u jednoj velikoj ljubavi prema prirodi i sve što ovdje vidite u stvari je stvarano u spoju i saradnji sa prirodom. Mnogo toga je donešeno iz ovih okolnih brda i šuma i ovdje je postavljeno. Ovi ručni moji radovi su negdje skupljani, pravljeni, tako da danas imamo ovo što imam negdje na 3000 metara kvadratnih površine. Imamo, mislim, dovoljno sadržaja da imamo razloga doći i malo pogledati i odmoriti se. Šta nam nudi planina Majevica? Šta mi imamo ovdje u ponudi u Bašti Bešića? Ba, najvažnije je šta nudi planina Majevica. U stvari, mnoge planine nude puno toga. I bašta je jedan kutak, ako smije biti skroman, jedan od ljepših kutaka na planini Majevica gdje se može doći i odmoriti. Preko puta nas se pravi novo izletište gdje će isto biti jedan lijep kutak iza naših leđa, planinarski dom, također kutak za odmor, za lijep pogled. A ono što nudi Majevica, to morate voliti planinu pa doći, i oni koji ne vole da dođu, da čuju šta nudi pa da bi kasnije počeli da je vole. Bezbroj priča, ja sam štampao jedan katalog, zove se Priča sa planine Majevice, koji je pokazao najljepšu stazu na planini Majevica, to je od Motela Orion 12 km, dođete baš negdje do ovih prostora, prekrasan prostor. Takvih staza ima na Majevici bezbroj, Majevica poznata po lijepim vodama. Svi oni koji posjećuju Majevicu znaju za Ivo vodu, Omerovaču, za Osmanovaču, za Dub i za mnogo voda gdje možete doći, sjesti, odmoriti se i uživati u ovoj ljepoti, pogotovo u periodu proljeće ili kasna jesen. Međutim, zanimljivo je da Majevicu najveći broj posjetilaca dolazi zimi za vrijeme sunčanih i snježnih dana, kada je bezbroj ljudi na Majevici, što naravno radi i mene i svi one koji vole planinu Majevicu. Tako da ima bezbroj priča. Jedna od priča je i ovo što smo danas pogledali, ovo voće koje ovdje beremo, skupljamo i pravimo od sokove i džemove. I ove godine sam na svoju radost, a vidim na čuđe nogi, otkrio. Svi znamo šta je divlja trešnja, ali gotovo nikad nismo je uzeli i upotrijebili kao nešto što može biti lijepo i korisno. I svi koji su probali u našoj bašti sokove od te trešnje, vidjeli su stvar da je to nešto što je priroda nam dala i što moramo duboko poštovati. I evo, ja sam se i danas malo penjao, tresao, još uvijek toga vode ima. I što je čudno, dole u dolinama je svuda već je trešnja prošla, ovdje je u punom jeku. Zanimljivo je da danas sam imao neke goste, pa sam rekao da još uvijek zova ovdje traje, što je malo čudno, međutim vegetacija ovdje malo produžena, malo je vrijeme hladnije, tako da ono što traje dole u Srebreniku 5-10 dana, ovdje traje po 15-20 mjesec dana, imate priliku da uživate u tome. Evo, vidjeli ste ovo silno ljekobilje, ja sam objavio neki dan tea time, vrijeme za čaj, i svi oni koji žele i vole da veru u to bilje, neka dođu na planinu Majevicu, bit ću im dobrovoljno vodič da uđu u tu vrstu priča i ljepote, šta su čajevi, šta su naše trave i stvari, koliko to sve nama pomaže. Neki dan je došla gospođa pod punom depresijom, ja moj lagani je prijedlog bio, uzmite čaj kantariona, bacite tablete. Ja ne bi bio ljekar, ne daj Bože, ali svaki čaj, svaka priča ima
svoju posebnu priču i mi ćemo sada uzeti čajeve i pakovati našim gostima i nuditi da uživaju i okusu i mirisu ove naše planine. Evo, spomenuli ste malo prije goste, dakle, dolaze ovdje gosti sa područja Tuzlanskog kantona. Odakle su onako, hajmo reći, najudaljeniji gosti došli u Baštu Bešić? Da se malo i našali, ima istina. Najudaljeniji gosti su bili iz Rusije, pa su bili iz Austrije. A to govorim zato što se u ovom prostoru već 11 godina država likovna kolonija, poznata kao likovna kolonija Majevica. 11 godina dolaze slikari od Rusije, od Austrije, čitave bivše Jugoslavije. Preko 50 slikara boravilo ovdje. Nastalo je preko 300 umjetničkih djela. Bili su i kipari, i vajari. Ove godine, to se dešava svoj junu mjesec, ove godine zbog ovih naših svjetskih problema nisam organizovao, pa vidit ću da li će na jesen. Jesen je lijepa ovdje, prelijepa. I vjerojatno nećemo prekinuti tradiciju, ali kažem, 12 godina bi bilo ove godine da smo je organizovali. Tako da je bilo gostiju, da je Majevica i po umjetnosti postala široko poznata. A ovih dana, tiče Bašte Beš, koja je već druga godina kako sam ja ovdje pustio goste. Ovo sam pravio zbog sebe, zbog slika, zbog druženja. Kasnije bilo mi puno, po nagovoru prijatelja, hajde ako uđe neko, kako malo i pogleda. Dolaze gosti, što mi je posebno drago, Tuzla, Lukavac, Živinice, Gradačac, Gračanica i otprilike što je za nas svojstveno, bit će sve manje gostiju iz Srebrenika, sve više onih sa strane. Mi smo takvi i na kraju krajeva traja, a među najdražim gostima su dva gosti koji posjećuju ovaj kutak. To su najljepši i najdraži gosti, tako da kad vidim tu djecu, onda mi je nije bitno ko je puno iza leđa. Znam da će s radošću biti ovdje, da će neće biti problema i da će na vrijeme i otići. Jer djeca ne daje se pravi veliki problem. Tako da mi je ljepota kad ovdje vidim djecu koji se igraju, skaču, vrište, seća ne plaču i tako. To je ulica Mali Raj, a ima i ulica 25. novembra, ali još dosta ulica. Ova ulica je, sam posvetio toj djeci, kažem, najdražim gostima, a onda sam skupio ove table, negdje vezan za moj život, ulica Barija Bagatarovića, ulica gdje sam ja rođen, gdje mi je porodična kuća bila, to sad i sada je, ulica Makadizdara, kako je došla nova demokratska vlast, oni su primijenili i boju imena, pa su sreće dali ime Makadizdara, to mi je ulica, sadašnja ulica bivše mog doma. Ulica u kojoj sam nekada živio je bila 25. novembar, tako da su sve neke ulice mog života, jer pokušam da u svakom ćošku ove bašte neku priču pravim. Gori imate i ćef sobu, koja je posebna priča. Ono je tamo hambar i to je ručni rad, ali nekako da asocira neke stvari koje smo nekad preživljavali. Na ovom zidu imate sto staro suđe koje smo nekad koristili. Ono će gore biti kuća, rahat kuća. Pokušavam da nekim izrađima kažem stvari šta je cilj ovdje. Sjesti, odmoriti se, uživati, pobjeći od one urbane divine i naći neki svoj mir i spokoj u ovoj ljepoti. Jedino što ovdje smeta je ponekad su ptice, ali evo, imat ćemo prostiti njihovoj pjesmi, njihovom crkutu, toga je ovdje bezbroj. Dole su kokoši i čak mi žao i pojesti jaja, koliko mi drago kad ga nađem, uberem onako, ali ima i tu problema. Jedna priča je da tu dolazi lisice i divlji psi, bilo je tu i čagara koji su mi pojeli koze, pa bilo je tu i štete, ali opet smo obnovili jedan lijep fondus na 50 kokošiju, pa imamo tamo, vi ste kasnije, zlatne fazane koje je ljubomorno čuvan, da ne bi nešto i njih odnijelo. Bilo je tu i koza, bilo je svega. Borimo se, priroda, ja i sarađujemo. I ne smijem biti ljut ni na lisicu, ni na psa, ni na jastreba koji ovdje kruže. Na kraju krajeva, ja sam došao kod njih. Dobro smo me prihvatili. To je njihovo okruženje. Koliko sati ovdje boravite od prilike? Koliko god malo. Pobjegnem ujutru, ozdo, završim nešto i siđem predveče. I vikendom smo ovdje, kad nismo negdje drugo. Tako da boravim puno, još ću više boraviti. Nimalo želja na onoga dole u Srebrniku, ne bilo čega što mi smeta. Čak sam na Facebooku počeo da tražim, pa čim nešto primitim da nešto ima što nema veze, ja počnem da brišim zato da nemam potrebe da vas išto opterećava. A ovdje to je prelijepo. Dolazi prijatelj, družimo se, zapjevamo, popijemo. Bili ste imali put piva, ne samo put soka.
Tako. Evo, kada su u pitanju naredni planovi, dosta toga ste planirali, jel tako? Imam jedan problem, što puno planiram. I onda kad jedno završim, drugo nastavljam. Imam nekoliko objekata spremno da dođem. Evo tu u Brezu, stari koš, baš stari, pletan, trebam ga dovući. Imam jednu veliku zbirku starih etno stvari koje smo nekad koristili. Što je bilo dole u mehaniji, imamo ovdje puno toga. I onda sam došao na ideju, ovih dana pripremam priču, projekat. Ako neko pogodne, hvala, ako pogodne nikom ništa, pravit ću jedan ovdje muzej tih etno stvari. Jer imam sve za proizvodnju od drveta, za kafu, za tekstil, stan, stupe, plugove, pogledaj tamo orvođe, tamo vile, grade stare, podvare, pa ne znam ni šta su podvare, moraš mi rešnjavati šta. Tako imam pun veliku zbirku, šteta je da je neko ne vidi, da ne vidi. Pa ću napraviti jedan ovaj prostor posvetiti samo toj priči, kazan za rakiju, kako se rakija peče, zemljano suđe, kako se nekad rad, kako se kafa pržila, kako je nekad narod živio puno, ne kažem ljepše, ali nekako, rastrećenije. Ja sad mi moramo s ove tačke našeg razvoja vratiti u dušu taj život. Vrati se domaćim sokovima, domaćim džemom, domaćim proizvodima, a ne kupovati skupu ambalažu, unutra stvari je nešto što je neki evola vazda, ne znamo što je unutra. Ali evo, kad dođu ovdje što probaju, što popiju, što pojedu, budu zadovoljni. Organski čajevi bilja ubranog na planini Majevici su dio ponude koje Bašta Bešić nudi. Zanimalo nas je na koji način ubrano bilje pripremaju za čaj. Evo ovdje imamo razno ljekovito bilje. Koje su vrste ovdje u pitanju? Ovo je današnja berba. Tako da svima sreće da sam na jednu livadi naletio. Inače ne možete puno, bar na Majeviću prirodi, naći na jednom mjestu puno crvene kantarije. Ali imao sam sreće da sam otkrio... A da sve znam na Majeviću, stvar nisam znao za ovu livadu na kojoj sam ubrao crveni kantarion. Tamo je žuti, divlja nana sa prekrasnim mirisima. Tu je matičnjak, limuđika, ona je zanimljiva da se upotrebljava kao pčela, nije puno pčele vole. I kad pravite novu košnicu, utrljate u košnicu i pčele ljepše odmah prihvate tu košnicu. Tako da ima prelijep miris, posjeća na blagi limun. Lipa, zanimljivo je da je Majevicu, pričali smo o vegetaciji na Majevici. Lipa je tek sad došla na Majevicu u fazu cvjetanja. Prelijep čaj, prelijep, mnogi ga vode, mada su neki alergični na lipu. Alergija je posebna priča, tako da mnogi čaj pomažu i kod u borbi protiv alergije. Lipa je poznata kao alergena biljka, nekima smeta. Ovo je kunica. Ona je dobra za želudac, koliko je. Ona je dobra za želudac, ja nje pravim... I ove alkohol, to rakiju, travaricu i njom dajem lagani taj šmek, neki stavljaju pelni, međutim ja stavim nju sa blagom gorčinom i daje jedan lijepi ukus. Ove ostale daju u bojicu, tako da dobijete još jednu priču sa Majevice, travarica sa Majevice. Čugrić, moja najdraža biljka, ne zove džaba majčina dušica, to je miris koji osvaja. Ja je stavljam i u začinsko bilje, kao začinsko bilje koristim, miješam je sa ostalim. Međutim, u čajima je prelijep, oni koji dolaze zime u ovu baštu znaju da kad se otvori onaj sud sa vrelom vodom u kojoj se ona nalazi, to ispunjava kompletan prostor. I nešto zanimljivo što svima preporučujem, da se ona ubere, osuši i od nje se pravi umjesto perja jastuci. Znači stavite u jastuk umjesto perja, na njoj spavate, vjerojatno dobro za disne, za disanje, za bronhite, za sve drugo. Znači, moj miris broj 1 na Majevici je majčina dušica. U Lipi smo pričali. Gore su petirke od trešnje. Ja ne bih da budem, zašto je šta dobro, sve to negdje piše. Uglavnom, ovdje što god uberete, od trešanja pravite ploda sokove i slatko, a od petirki pravite korisne čajeve. Sad će biti ostruga na vrijeme da se bere. Kopriva, nju sam već ubrao i sušima i onaj dalje ima. Jedna od najzdravijih biljaka koji postoji, ona žara što je mi zovemo, to treba maksimalno iskoristiti i u kuhanje i u čajeve. Jeste, jako dobro za anemične ljude. Jeste, pa ona direktno poveća željezo, morate pratiti da ne poveća nivo željeza, sve drugo je nevjerojatno korisno. I kao proizvod svega toga, ovo će sve moći brzo nabaviti u našoj bašti kao neki naš. I još jedna priča za planine Majevice, ovaj čaj što ćemo početi pakovati,
uvek se nalazi se nekoliko ovih vrsta koje se podnose, koje se mogu miješati, a neke ćemo pakovati posebno i našim gostima što pokloniti, a Boga mi što i prodati, da bi sve ovdje opstalo, da bi živjeli i da bi drugi zavoljeli Majevicu i inače planinu, pa i Majevicu. A i ovo silno bilje koje nam ova ljepota pruža. Ove biljke sad idu na sušenje? Koje one sad na suncu, to nije dobro. Sad, tak su ubrane, idu gore, bit ćete jedno gore sobu, to vam treba bude hladovina, na promaj, vjetrovitost, prosuši, osuši, sjeće se, dobro izvučite vlagu i onda fino upakujete, spakujete, najbolje su neke papirne vrećice, nemojte najlon koristiti, nemojte koristiti gdje ima tamo vlage, mogu i staklenke, samo mora biti dobro suho, osušeno. I eto, i uživajte. I onda to pijemo ovdje u Bašti Bešića. Naravno. Pijte kog će, pijte gdje hoćete, samo pijte čaj. Ja sam baš u zadnje pola godine izbacio jutarnju kafu, jer sam pijem puno čaja, ali sam ga sad ubacio ujutro i vjerujte da je puno bolje i ljepše. Uz čaj odlično ide neka poslastica, a u Bašti Bešić pripremaju domaće džemove slatko od voća, a imaju i svoj med. Pored toga tu su nezaobilazni domaći sokovi od divlje trešnje, zove, maline, kupine i borovnica. U ambijentu netaknute prirode Bašte Bešić nalaze se i sportski tereni, kutak za djecu i mini farma životinja. A domaća hrana i piće i ambijent stare Bosne uz čist planinski vazduh je također ono što vam ova bašta nudi.